sklopu projekta Podures 30. rujna 2022. godine održana je još jedna u nizu edukacija za poduzetnike. Naime, nakon službenog završetka projekta, njegova održivost nastavljena je brojnim aktivnostima. Njegova održivost se nastavlja već 5. godinu kroz promotivne filmove o poduzetnicima, ali edukacijske prezentacije, odnosno prezentacije za poduzetnike i obrtnike područja grada Duge Rese i okolice. Edukacije se provode kao nastavak projekta, odnosno kao način očuvanja postignutih rezultata. I ovog puta zanimljive i aktualne teme pripremio je Zrinski Pelajić iz tvrtke Ilirikum savjetovanje. Tema zadnje u nizu edukacija je bila vještina postavljanja ciljeva. Postavljanje ciljeva je na neki način condicio sine qua non, odnosno pretpostavka i realizacija ciljeva. Naime, ako ništa ne planirate, vjerojatno ništa nećete ni postići, a smisao planiranja jest da postižemo ne bilo kakve ciljeve, nego ciljeve koje se mogu izmjeriti, koji se mogu kvantificirati i na kraju da okupite oko sebe ljude u vašem radnom kolektivu oko tih najvažnijih ciljeva i ono što je najbitnije, da mjerimo te rezultate i poduzimamo korektivne akcije. Ako imamo jasnu viziju i strategiju, bilo koji cilj će nam biti dostižan u doglednom vremenu. I ako stvorimo atmosferu zdravog natjecanja, a za to nam treba za to nam trebaju i ti elementi na meta razini kao što su vjerovanje da možemo postići ciljeve, okupljanje, dakle jedna dobra radna atmosfera koja će onda kreirati u stvari tu klimu za ostvarivanje ciljeva. To je u konzultaciji s provoditeljima projekta, ali i obrtnicima s područja Duge Rese izabrana ova tema koja je aktualna i zanimljiva svim sudionicima. Aktivnosti Poduresa će biti nastavljene ne samo kroz edukaciju za poduzetnike, već i kroz snimanje promotivnih filmova o njihovom radu.